I dok tek treba saznati suparnika, Hrvatska već zna da će prvu utakmicu četvrtfinala Lige nacija igrati u ožujku na domaćem terenu. Na kojem stadionu odlučit će izvršni odbor Hrvatskog nogometnog saveza za otprilike 7 dana. No kako doznajemo, Hrvatska se vraća u Split na Poljud, koji u ovom trenutku jedini može ponuditi uvjete za tako veliku i važnu utakmicu, zadovoljavajući kapacitet i natkrivenost. Evo što je o tome jučer rekao kapetan Luka Modrić. Vidjet ćemo, nije do mene. Savez će izabrati gdje se igra i ako bude na Poljud, super. Pa nema želje, meni je svugdje lijepo igrati. Lijepo mi je igrati u Zagrebu, lijepo mi je igrati u Osijeku, u Splitu, u Rijeci, ali Savez je tu da odlučuje te stvari.